na izbore, na izborne godine i tako dalje. Ovo nije nikakva izborna godina, ali evo mi završavamo. Ovo je 11. mjesna zajednica koja je dobila javnu rasvetu. Evo večeras u mjesnoj zajednici Bag smo pustili u rad javnu rasvetu koju smo gradili evo prošle godine, međutim zbog procedura evo večeras je otvaramo i ovo je 11. mjesna zajednica u kojoj završavamo javnu rasvetu. Ostale su nam još 3 mjesne zajednice bez javne rasvete, to je mjesna zajednica Lkasva Rijeka, mjesna zajednica Radoči, mjesna zajednica Bučevica, ali evo cijelim u narodne 2 godine da ćemo završiti rasvete u svim mjesnim zajednicama. Dakle, mi nastavljamo sa projektima na području općine Bužim, na području svih mjesnih zajednica. Već imamo potpisani 10 ugovora u izgradnji lokalne putne mreže, idu i drugi projekti. Uglavnom, evo, iako nije evo ni izborna godina, mi nastavljamo sa aktivnostima i ova godina kao i prethodne 2 godine bit će godina projekata i godina razvoja za područje općine Bužim. I ovim putem zahvaljujem vam se općinskom načelniku Bužima što nam je izašao u susret i pomogao da se ova rasvjeta pusti u pogon.